Da, gospodine Smi, odlučio sam da ne trebam one dosadne morske konjice. Još jedan krug oko otoka, momci. I molim vas, ljepšim putem. Ne, opet ljepšim putem. Joj, meni. Sad pobjegli smo mi na otok koji smo sanjali svi. I sami sad smo tu i pjevamo pjesmu najsretniju našem skrovištu, što našli smo ga tu. Gusarski otok, bježim sada na Gusarski otok. Ido! Relacije tovalova! Će meni dom, sada kad sam tu i sve je po mom. Pravi je saveznik, sada kad sam odmetnik. Gusarski otok, bježim sada na Gusarski otok.